očekivali smo izuzetno dobru turističku sezonu. Brojke govore o značajnom porastu kako broja dolazaka, tako i ostvarenih noćenja, no s druge strane držim da grad ima itekako još puno potencijala za rast. Što se tiče infrastrukture, ona zadovoljava sve postojeće potrebe, ali s druge strane ono što mene posebno veseli, što u našem gradu sve više i više svjedočimo činjenici da turizam nije samo isključivo orijentiran na dva ključna ljetna mjeseca špice, odnosno sezone, već se sve više razvijamo kao city break destinacija gdje želimo dakle tu izgrađenu infrastrukturu koristiti 12 mjeseci u godini i na taj način smanjiti utjecaj sezonalnosti. Dakle, mi proširujemo prometnice, grad danas može podnijesti potrebe turizma grada Pule. Sigurno kad govorimo o ljetnim mjesecima, kišnom danu koji nije baš idealan za plaži, kad se cijela Istra sjati u naš grad jer želi posjetiti naše kulturne znamenitosti, da tad imamo problema, no i na tom pitanju radimo na način da osiguramo dodatna parkirna mjesta, da uvedemo sustav park and ride, dakle da se na ulazu grad vozila smjeste i koriste javni gradski prijevoz kako unutar grada ne bi došlo do začepljenja, čemu nažalost za vrijeme kišnih dana svjedočimo. Pa 10 dana ranije nego 2016. godine ostvarili smo 1 milijun noćenja, to je bilo na 37. jučer i to je ostvarilo 210.000 turista. Ako gledamo da je to 10 dana ranije u centru sezone kada u prosjeku Puli boravi preko 20.000 gostiju na dan, onda možemo stvarno biti zadovoljni s tim rezultatima. Ako usporedimo to još sa 2012. onda je to 28 dana, praktički mjesec dana ranije, što govori da stvarno ćemo i ove godine ostvariti jako dobre rezultate i vjerojatno prvi put preći 2 milijuna noćenja. I još pa evo moram reći da Njemci su nam od uvijek broj 1, ali su ove godine dokazali da su stvarno broj 1 jer su ostvarili do sada 47% više noćenja, ali i svi ostali, tu su Austrijanci, Italijani, Slovenci, Velika Britanija, gosti iz Velike Britanije su stvarno zadnjih godina porasli, krenuli to možda sa festivalima, ali sada evo sami dolaze i u drugim periodima, tako da su 6 po veličini, a i domaći gosti su ostvarili 4% povećanja. Tako smo zadovoljni, kao što predostavljam svi naši kolege, susjedi, posebno u Istri, ponosni da imamo to milijunto noćenje u 7. mjesecu ove godine, čak 7 dana ranije nego u proteklih godina, potekle, inače rastemo svake godine nešto brže, nadamo se da će tako i nastaviti. Kao što sam prije rekla, vrlo je vjerojatno da ćemo do kraja godine ostvariti i 2 milijunto noćenje, a to će se desiti stvarno krajem godine i nadajući se naravno opet u jednu dobru posjetu koju eto, bilježimo već nekoliko godina za redom. Ono što bilježi posebno to ubrzano postizanje te brojke su svakako ulaganja koja su se dešavala u naše objekte u proteklih godina, jer je predsezona ona koja ipak pomaže da se što prije ostvare ti milijunta noćenja.